A njih smo čuli na početku i sad ćemo ponovo uživati u njihovoj izvedbi. One su naše domaćice večeras, naše drage lađarice. Dame za koje je jednom prilikom žiri napisao da posjeduju izuzetno razvijene vještine skupnog muziciranja i pjevačke usklađenosti, pa odatle vjerujem i cijeli niz nagrada koje su osvojile, poput zlatnih plaketa na vokalnom na festivalu vokalnih sastava u Šibeniku, zlato s državne smotre vokalnih sastava, zlato s natjecanja klapa Delmata u Zagrebu, druga nagrada stručnog žirija s natjecanja ženskih klapa na Omišaljskoj rozeti, prva nagrada s natjecanja ženskih vokalnih sastava pod nazivom Kad zapjevam ja i moja druga, održale su svoj cjelovečernji koncert u Nizozemskoj, bivale sudionice festivala dalmatinskih klapa u Omišu, a prošle godine po prvi put su sudjelovale na večeri novih skladbi u Omišu sa skladbom pod nazivom Materina Bagulina, čiju glazbu potpisuje njihova voditeljica Marijana Ivišić-Kolić na tekst Nede Zubana. Posebno su ponosne na upravo ovaj večerašnji projekt pod nazivom Lađarska večer klapskih obrada, na koju se i ostale klape vrlo rado odazivaju. A večera su nam pripremile zelenu granu s tugom žuta voća i Najdraže moje. Najdraže moje, izvolite.
dan da skoči nad mojim mrakom sjevaju tek tvoje tuđin sa ženom. Nikada više.
Naše domaćice, ako ustrajete na tome pljesku, možda nam se vrate i otpjevaju još nešto. Bravo. Hoćete nas počastiti još jednom pjesmom? Jodilo, lej, tara, jodilo, dilej, jodilo, lej.